cijeli gledatelj Večernjeg TV-a, lijepi pozdrav. Evo nas u malo neobičajenom okruženju. Nalazimo se u Tinju pored Zadra, a moj današnji sugovornik je Nino Erlić, otac novopečenog hrvatskog A reprezentativca Martina Erlića. Poštovanje, lijepi pozdrav. Recite mi, kako ste vi proživjeli sinov debi u hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji? Znate što ću vam jedna stvar reći, sve što sam proživio s njim, to me nekako normalno došlo. Tako da nije bilo nekih uzbuđenja, jer ono najteže je prošlo što je bilo i ja sam rekao sad samo hvala Boga, eto. Niste išli na utakmicu? Ne. Zašto ne? Uvijek mislim da je bolja preglednost na televiziji gledati nego na stadionu. Pričajte mi malo o tome kakav je Martin bio kao klinac. Znao je od uvijek kojim putem će ići? Martin kao klinac bio baš nekako ono živako dijete i tako išao u školu tu u Polačima, je pet jedinica. Pet jedinica je imao i svako malo ome kad tata mogu istrenirati nogomet. A pošto sam već imao dva sina i starija koji su igrali nogomet, vidio sam da nije bilo uspjeha nikakvog. I na kraju sam rekao, dobro je Martine, ajde, možeš ići. On mi je samo rekao, zapamti tata, nećeš se pokajati. I tako. I otišao je nogometnim putem. Putem bio je tu u nogometnom klubu Raštene, NK Raštene, otli je otišao u Dinamo. To je bilo malo financijski teško uvjeti za mene kao roditelj, jer imam još četiri rodice i tako. Onda srećom što mi se ćer udala u Rijeku, pa mi je bilo puno jednostavnije to plaćati i stanove, stanarinu i to, pa je otišao u Rijeku i tako iz Rijeke put za Italiju. Dobro, sad će vam biti vjerojatno lakše u financijskom smislu. Sad je... Mislim da su već to svi osjeti, cijela obitelj. Martin je ušli, po tome je dobar. Dobro, što će se ili ako se već nije promijenilo nešto u vašem životu u perspektivi, jel razmišljate da možda malo manje radite, recimo, na imanju? Mene Martin svaki put kaže, tata, što tiče sela, polja i sela, to mora uvijek jednako ići. I baš je tu, mislim da je vrijeme malo pogodnije, mogli smo otići, uzeti dol jednu zemlju, posadio je 180 maslina, a moram reći uz moj savjet, uvijek sam rekao, Martine, nisi igrač koji već tolike novce zarađiva, ali zemlja ti je kapital, to nikada propasti neće. I po sve ću svoga. A dobro, to su oni vaši nekakvi starinske navade, starinski način razmišljanja. Dobro, sad će njemu biti lakše, zaradit će pare. Da, zaradit će pare i baš mi je dao neke prijedloge za taj seoski turizam i ovo ono, pa ćemo vidjeti sada. Samo molimo Boga da ovo prođe bez ozljede i tako sad ima ugovor sa Sassuolom na 4 godine. Da li će doći do kakvih sad pomaka posle ovoga svega što je zaigra za reprezentaciju, to ćemo vidjeti. A vas ne zanima taj glamur, taj stadion i velike utakmice? Ne. Ja sam kod mog Martina išao, dok je nije bilo prvenstvo u Italiji, išao sam mjesec dana, ali išao sam zbog toga što sam vidio da se on malo razočarao u nas obitelj. U kojem smislu? Jer on je toliki stan uzeo, on je uvijek mislio toliko ima rodbine, uvijek će neko doći. Međutim, prošlo je puno vremena da mu niko nije dolazio, ja sam vidio jednostavno njega je bilo zatišje. Nek ga ima na mobitel, ni ovo, no ja kad znam što je u pitanju. Ja kad idemo kod Martina. Tako da u zadnjih mjesec dana da smo ispunili sve ove njegove zahtjeve. Super, možda ćete i na svjetsko prvenstvo u Katar, biste li voljeli to vidjeti? Znate što, jedini je problem što se bojina bi ona, možda bi iša. Znate što ću jedna stvar reći, možda je to neko iznenađenje. Ali ja vjerujem svaki put, kad moj Martin, jednom sam priliku, ja s njim pričao, on igra sve uzraste, znači za hrvatsku reprezentaciju od U16 do U21, pa se njega pita, Martine, kako si ti osjećaš kada tata, kad čujem hrvatsku himnu, na meni sve jedna dlaka pukne. Tako je. A sad ne znam, vidit ćemo. Eto. Ja uvijek imam dobre prijatelje. Mi volimo i piti, i isti, i to. Mi to sve priuštimo sebe kod kući i mi uživamo. I tako. Ali nije, znate što je jedna stvar, kad čovjek nešto ne nauči iz mladi nogu, teško se na neke stvari priviknuti. A on, hvala Bogu, ima dva brata i dvije sestre, i pa neko oni putuju. Neko mora kuću čuvati. Vi ćete ostati čuva kuću. Martin, vidio sam negdje da on voli taj seoski turizam, da voli taj seoski način života. On uvijek kaže nekoliko puta, nekoliko intervjua kazao da on razmišlja o tome da se jednog dana vrati i da živi sa ovom prirodom ovdje. Pa evo, on je, hvala Bog, već je počeo tu kuću raditi u Tinju, u stvaru u Polači. Ovo ono,
to je ono kao, kao dite, mislim, sad koliko on volije istok i svi drugi, ali čača je bio takav da sam ja rekao moramo ići u polje. Jer posle rata vratili smo tu, ovo je sve bilo porušeno i to je bio težak život. Jednostavno mi smo morali ići u polje. I nikad mi nisi rekao da neće. To je bio jedini izvor zapravo. Jedini izvor, a što će drugo? Prihoda. Da, jedini izvor prihoda, onda poslije se nakon kratkog vremena zaposlio sam se tu zapužao ovaj kamenolom, tu sam isto kratki, mislim, iako su da bile bolje plaće nego danas, ali nije bilo dovoljno. Eto, obnova je ta bila, nešto država, nešto kao obnova, nešto sam ja sam, nešto rodbina pomogla i hvala Bog dobro, eto. Kako generalno ljudi ovdje na ovim prostorima žive, kako promišljaju o životu, kako promišljaju? Znate što ću jedna stvar ja reći, ja se mogu ponositi sa svojim selom. Jer ja mislim da Ridnjoga selo u Ravnim Kotarima je još Smiti Njenčani. Inače, ali to je bila poljoprivreda, voćarstvo, eto stočarstvo se malo smanjilo i tako. Eto, imamo i kudove i malo nogometne klubove u nogometu i tako. Niste se bavili nekim sportom aktivno ili? Inače, volio sam sporta, nogomet nisam. A onda kad sam ja treba ići, bilo koji sport trenirati, meni je bilo uvjet kojemu Martinu. Iako smo imali novaca, pune briće, što rekli stari ljudi. Ali moj stric me rekao najprije u polje, pa poslije polja, ako uvotiš, vremena, a iz polja dođeš, umoran da zaspiješ u traktor. Dakle, dragovane što se Martin još uvijek voli vratiti ovdje, što ima emociju za oselo. Reći jednu stvar, ja sam ovom Martinu rekao, ne sada. Kad je moj Martin rekao, tek odšao u Dinamo, od djete od 12,5 godina, rekao sam, Martine, ako dade Bog da uspiješ, nemoj nikada te novac ponese. Nemoj slučajno da ćaća sazna da je došao u tim da se nisi nekom javije. Onda što ima s menom probleme. Ne, to je bilo tako, evo mene ljudi, svi pitaju, kaj Mićo, blago tebi, kad ti njega na kod goji, ali takva je moja svadica. Eto, to je bio, ja sam uvijek rekao, i zadnji sam put rekao, Martine, moraš biti čovjek, imat svoje ja, trebaš biti čovjek. A što će ti novce? I uvijek sam, dok je bio u Dinamu, nisam imao novaca. A rekao sam, Martina, ako imaš 10 kuna, nemoj reći ovome, ću dati 5 kuna ovome, podijeli svi 10 sa svim svojim suigračima, nemoj da te kolektiv zamrzi, onda ćeš biti čovjek. Eto. Cijeni gledatelji Večernjeg TV-a, lijepi pozdrav sa još jednog neobičajnog mjesta. Javljamo se iz Raštana. To je Raštane pored Tinja. A sa mnom nije Martin Erlić, iako jako liči na njega. To je njegov brat Luka. Nalazimo se trenutačno na nogometnom terenu nogometnog kluba Raštane, gdje je cijela priča Erlićevih počela. Luka, kako je to izgledalo prije dosta godina? A da, prošlo je već nekih 10 godina sigurno. To je bio jedan veliki klub koji je ima svoju veliku povijest. Dosta godina su osvojali se, treća liga, mašta se ulazi u drugu. Tako da, ostavio je veliki dojam i u Dalmatinskoj ligi tu kod nas. Tako da... A sada je sve zapušteno? Nažalost. Tu ste svojedobno, vas dvojica, Martin i ti, trenirali nogomet. Tu je zapravo počela i Martinova nogometna priča. Da, da, zajedno smo dolazili. Tu smo išli preko polja. To ima koliko? Par kilometara, tako? I svaki dan pješice na trening? Tako je. Vas dvojica, jel? Da. Jesi ti bio, obično ide ona priča kako je brat koji nije uspio nogometu talentiraniji bio od ovog koji je uspio. Ima stariji brat koji je bio veći talent i od mene i od Martina, ali jednostavno ima drugačiji stil života nego što ima Martin. Martin jednostavno volio nogomet, a stariji brat on je više volio ekipu i društvo. I... Kako si ti proživio, odnosno kako ste kao cijela obitelj proživjeli tu prvu Martinovu utakmicu za hrvatsku reprezentaciju? Pa mi smo svi išli, osim tate, išli smo na utakmicu. Išle su sestre i zetovi, brat i nevista, prijatelji. I bili smo ono, oduševljeni svi. Sad ćeš i ti vjerojatno, sad ćete vjerojatno ići po drugim utakmicama? Naravno, ja idem ono, često idem i u Italiju i baš ono,
mislim da sam u obitelji pogledao najviše utakmica njegovih, jer nekako do sad sam bio slobodan, pa sam mogao ono ići na, često na utakmice. Ti kao još uvijek aktivan nogometaš, kako si rekao da se klub zove, gdje igraš? Nova Zora. Daješ li nekakve nogometne savjete bratu? Ne. Ne trebamo to očito. Kako ste, kako izgledaju ti vaši bratski odnosi? Jeste se kao klinci, čujem da je bilo svega, čak i ono boks mečeva. A naravno, to je bilo uvijek. A sad smo jednostavno ono, najviše smo povezani i jedan drugom rečemo sve što imamo. Totalno druga priča nego što je bilo kad smo bili mladi. A samim debijem bratovim si zadovoljan? Naravno. A do duše ja nisam ni sumnjao u njega, zato što on je navika već i na velike utakmice. I tako da je da je bilo sigurno teško, ipak su Francuzi svjetski prvaci, tako da naravno da je bila teška utakmica, ali eto, nimalo nisam sumnjao u njega. A ta njegov put zapravo do afirmacije, malo prije smo pričali nešto u ofu, je zapravo bio jako težak, jako onako krvav, reklo bi se. Da, bio je težak do tu, recimo dok je igra na ovom stadionu. Bio je dosta, u svojim kategorijama je bio dosta više od svoje generacije. I igra je od početka, igra zadnjeg igrača, znači bio je stoper, ali je bio, mislim da je bio on i još jedan dečko tu iz susjednog sela, koji išao s njim zajedno u Dinamo. Njih dva su bili najbolji strelci lige. Iako je Martin kao bio stoper, a taj drugi je bio napadač. Zanimljivo. Ima još jedna zanimljiva priča, a taj kad ste bili u Italiji, pa su vas navijači prilikom potpisivanja dresova zamijenili. Kako je to moguće? Ne znam kako, ali moguće. Čekaj, i ti si na kraju, oni su naravno očekivali da će se potpisati kao Martin, a ti si se potpisao kako? Pa ja sam stavio svoj potpis i svoj broj. Svoj potpis i svoj broj? Da. A jedino zapravo što je ostalo od nogometa na ovim prostorima je strast za malim nogometom, što je karakteristično za ova područja Zadarskog zaleđa, pa i Dalmatinskog zaleđa. Ovdje se uvijek i oduvijek igrao dobar mali nogomet. A o čemu je zapravo riječ, Luka? Zapravo riječ je o malo nogometnom klubu Kanela, koji je osnovan, evo tu vidite, sve 2013. godine, pod istim vodstvom koji je bio nekada u Raštanima, tu velikom nogometu. I sad ovaj turnir je jedan od posebniji u našim krajevima, kaže, po nagradama i sve. Mislim da je jedan od jačih turnira tu kod nas. Koje doba godine se igra? Ljeti, to je ljetni turnir? Pa da, većinom se igra krajem lita, tamo oko Velike Gospe, jer većinom sad turniri su, ono, prevelika je gužva, pa se ovaj turnir ostavi ka šećer na kraju. I ono, vjerojatno je bude za zanimanje ono, javnosti, naravno, ljubitelja malog nogometa. Naravno da bude. Tribine su svaku večer krcate, tako da... To je poseban ugođaj, vjerojatno. Naravno.